samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Čarolije za novčanik, privlačenje bogatstva i prosperiteta. Da li sanjate da ste bogati? Sigurno da da. Svima je potreban novac. Međutim, mnogi biraju teži put do bogatstva, dok će efikasni čarolije za novčanik pomoći da prosperitet postignete mnogo brže i lakše. Ponekad čak i naporan rad ne donosi željeni nivo prihoda. Da vas financijski tokovi prestanu zaobilaziti i da se željeno blagostanje konačno pojavi u vašem životu neće škoditi privlačenje novčane sreće. Prva stvar koja ukazuje na vašu solventnost je vaš novčanik. Također je najbolji alat za privlačenje bogatstva, sreće i prosperiteta. Koji novčanik će privući novčanu sreću? S novcem se mora postupati s pažnjom i poštovanjem. Vaš stav prema njima bit će ključni faktor u njihovom privlačenju. Također će služiti kao garancija da će većina sredstava pasti u vaš novčanik. Stoga ako ozbiljno razmišljate o poboljšanju svoje financijske situacije, trebali biste se fokusirati na kupovinu pravog novčanika. Idealno vrijeme za takvu kupovinu može se sa sigurnošću smatrati vrijeme oko vašeg rođendana. Žene bi trebale da kupuju novčanik samo ženskim danima, srijedom, petkom i subotom, a muškarci muškim danima, ponedjeljkom, utorkom i četvrtkom. Novčana magija ide dobro s rastućom fazom mjeseca, čak bi se moglo reći da se nadopunjuju. Kao što nema dima bez vatre, nema novca bez povećanja lunarne aktivnosti. Svaki ritual povećanja bogatstva koji se izvodi tokom rasta mjeseca značajno će povećati vaše šanse za brzo postizanje bogatstva i prosperiteta. Uobičajeno je da svoj novčanik odradite kod kuće, ne u radnji ili na zabavi, već isključivo u kućnom okruženju gdje je sve zasićeno vašom energijom. Novčanik treba odabrati ozbiljno, poštujući određena pravila. To će vam dugo biti dom za novac i tamo bi im se trebalo svidjeti i neće svaki novčanik biti povoljan za ovo, već će samo onaj koji ispunjava sljedeće uslove. Novčanik mora da je skup. Jeftini predmeti praktično nemaju šanse da postanu sef za velike sume novca. Vaš novi novčanik trebao bi izgledati prezentno i elegantno. Čak i novčanik koji nije napravljen od skupih materijala može predstavljati oličenje gracioznosti, ljepote i materijalne nezavisnosti. Novčanik bi trebao imati mnogo odjeljaka koji vam omogućavaju da odvojite velike novčanice od malih, papirni novac od sitniša, kreditne kartice od diskontnih kartica i tako dalje. Mnogo zavisi i šema boje vašeg novčanika. Najbolje je odabrati boje koje privlače novac. To uključuje zelenu, svjetlo i tamnu smeđu, crnu i zlatnu. Vaš novčanik ne bi trebao biti prevelik i ne premali. Idealna dužina varira od 14 do 19 cm. Nakon što ste kupili ovaj model novčanika za sebe, trebali biste u njega staviti veliku novčanicu. Ona će postati svojevrsni novčani talisman koji privlači bogatstvo. Nakon kupovine novog novčanika, postavlja se pitanje šta učiniti sa starim. Ne možete ga baciti ili dati u pogrešne ruke. Neki praktičari preporučuju da se novčanik odmah spali, drugi predlažu da ga držite kratko, zaboravljajući u njega staviti novac i staviti nekoliko novčanica različitih apoena, svaki put mijenjajući apoen. Ritual vašeg novčanika za bogatstvo i prosperitet. Kupovina novog novčanika je samo pola bitke. Najodgovorniji i najvažniji trenutak je njegovo aktiviranje. Samo ako izgovorite određene riječi ili čaroliju, vaš će novčanik postati pravi magnet za novac. Prvi ritual u novčaniku. Riječ je u ritualu koji se izgovara u fazi rasta mjeseca.
Riječi koje se kombinuju sa jedinstvenim ritualom mogu se sa sigurnošću nazvati najmoćnijim od svih. Trebat će vam 7 crkvenih svijeća, novi novčanik i jaka želja za bogaćenjem. Sačekajte da mjesec obasja zemlju svojom svjetlošću, a novčanik stavite na prozor tako da bude zasićen snagom noćne zvijezde. Dok se vaš novčanik puni, postavite svijeće negdje u blizini i zapalite ih. Najvažnije je da vam niko ne ometa pažnju u vrijeme rituala. Zatim se sagnite preko novčanika i recite polušapatom: želim da novac teče u moj novi novčanik, neka moje bogatstvo raste i množi se, a moćni mjesec mu pomaže u tome. Prihodi će biti veći od troškova. Oskudici u mom novčaniku nikada neće biti i neće je biti. Zaključavam sve riječi, sve će biti kako sam rekao. Nakon izgovaranja, pustite da svijeće dogore. Novčanik obajan za prosperitet uvijek treba držati sa sobom, povremeno ga dovodeći u red. Da biste poboljšali učinak, možete staviti bilo koji talisman za novac, novčanicu za sreću ili novčić. Drugi ritual. Ovo je pogodno za ljude koji trebaju brzo prikupiti velike sume. Međutim, zapamtite, što brže novac dođe od vas, brže će vas i ostaviti. Nakon izgovaranja ovih riječi dobijete brzi priliv gotovine, ali ne i financijsku stabilnost. Stavite novčanicu bilo kojega poena ili novčić u svoj novčanik. U vrijeme rituala novčanik ne bi trebao biti prazan. Uzmite ga u ruke i izgovorite sljedeće riječi: kao što sitniš štedi krupnu, tako novčić štiti novac. Neka sa sobom privuku protok sreće, prosperiteta i bogatstva. Drugi će doći do zvecanja novčića i šuškanja novčanica i svi će mi napuniti novčanik do vrha. Imam dovoljno za sve što želim. Riječ je jaka, djelo je istinito. Kao što sam rekao, to će se dogoditi. Sretno, treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.